Pod sloganom Kvalitetom do dobrih rezultata u organizaciji Hrvatskog društva za kvalitetu i uz potporu Hrvatske gospodarske komore svečano je obilježen 14. Hrvatski dan kvalitete. U povodu Svjetskog dana kvalitete u svim državama promoviraju se vrijednosti i kultura kvalitete, te se održava veliki broj aktivnosti s ciljem razvijanja svijesti javnosti o važnosti kvalitete u svakodnevnom životu. Osim toga, kvaliteta utječe na poboljšavanje razvoja nacionalnog, regionalnog i svjetskog gospodarstva. Kada se vizija kvalitete dovoljno proširi i kada se stvori dostatna razina svijesti o kvaliteti u društvu, siguran sam da će Hrvatska postati još bolja, uređenija i prosperitetnija zemlja koja će kvalitetom života i zadovoljstvom građana stati uz bok najrazvijenijim zemljama Europe i svijeta gdje i pripada. Hrvatsko društvo za kvalitetu daje i nastavit će davati svoj doprinos ostvarenju takve vizije, potičući i razvijajući razmjenu informacija, znanja i iskustva, šireći ideju, filozofiju i kulturu kvalitete na ovim prostorima u Hrvatskoj i u regiji. Rad Hrvatskog društva za kvalitetu podržavalo je, a to i čini dalje, Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta. Podrška se ponajprije odnosi na pokroviteljstvo ministarstva na brojnim hrvatskim konferencijama o kvaliteti i aktivnim uključivanjem zaposlenika ministarstva u rad društva. Valja svakako spomenuti i trajnu zadaću jačanja institucije infrastrukture kvalitete u nadležnosti Ministarstva gospodarstva, maloga i srednjega poduzetništva i obrta. To su Državni zavod za mjeriteljstvo, Hrvatski zavod za norme i Hrvatska akreditacijska agencija koji uz tijela za ocjenu sukladnosti i regulatore osiguravaju neophodne mehanizme za donošenje boljih propisa, zaštitu okoliša, javnu sigurnost, sprječavanje prijevara, kreiranje tržišnih uvjeta jednakih za sve i stjecanje povjerenja javnosti i potrošača. Na obilježavanju Dana kvalitete tvrtkama, ustanovama i pojedincima, zaslužnicima za promicanje kvalitete, dodijeljena je povelja Hrvatskog društva za kvalitetu. U kategoriji za poticanje i primjenu u hrvatskom i gospodarstvu, plakete su dobili zagrebačka tvrtka Supera kvaliteta, psihijatrijska bolnica Sveti Ivan i tvrtka Elektroprojekt, a od velikih tvrtki Jamnica. U kategoriji posebnog doprinosa u edukaciji i promocije kvalitete, povelje Hrvatskog društva za kvalitetu dobili su Sanja Peterlić, vlasnica i direktorica tvrtke Supera kvaliteta, te doktor znanosti Miroslav Drljača. Povelju za životno djelo dobila je Biserka Bazijak-Brezak, nekadašnja ravnateljica Hrvatske akreditacijske agencije.